U okviru 20. kola treće Hrvatske nogometne lige Istok, nogometaši Cibalije gostovali su u Pleternici gdje su snage odmjerili s domaćom Slavijom. Utakmica je završila bez golova. Bez pobjednika je završila i utakmica u Vukovaru gdje je domaći Vukovar 1991 odigrao 2-2 protiv Bjelovara. Imali su gosti i vodstvo od 2-0, no po gocima Stojanca i Pluma domaći do kraja poravnavaju rezultat. Sutra u 16:30 na teren će istrčati i treći predstavnik najistočnije županije u ovoj ligi. Naime, u Ivankovu domaći Bedem dočekuje posljednji sastav lige Koprivnicu. Pa gledajte, Koprivnica nama nanijela najteži poraz u prvenstvu. Kad smo igrali Koprivnicu dobili smo 7 golova, znači mi smo njima ostali puno toga dužni, gdje mi to ne ljubi, to moramo vratiti. Znači nas zanima samo pobjeda, ništa drugo. Koprivnica kao Koprivnica, nek se sama brine za sebe, mi kao ekipa gledamo sebe, a drugi nas ostali ne zanimaju. U organizaciji Bočarskog kluba Mitnica u Vukovaru je održan 14. tradicionalni turnir u Bočanu posvećen zapovjedniku pukovniku Ivici Šoljiću. I ovaj put na turniru su sudjelovale ekipe iz cijele Hrvatske, točnije njih 16. Turnir je simboličnim bacanjem prve boče otvorio zamjenik vukovarskog gradonačelnika Marijan Pavliček. Sretni smo i ponosni smo što možemo odati počast svima onima koji su položili život na temelje ove naše države. I na ovaj način kroz sportski vid aktivnosti promoviramo istinu o Domovinskom ratu. Naime, većina bočarskih klubova na području grada Vukovara prvenstveno okuplja pripadnike braniteljske populacije i drago mi je što su evo na ovaj način doprinose razvoju društva, posvećuju se sportu i na taj način evo sudjeluju u brojnim aktivnostima društvenim na području grada Vukovara.